Aniti 10 minuta nakon preuzimanja vlasti, nova čelna figura grada Dubrovnika obratila se medijima. Prvo obraćanje, službeno i u tonu zahvala. Obzirom da je ovo službeni trenutak, od kad preuzimam vođenje grada nakon izvršene prvopredaje, prvo bi se željela zahvaliti gospodinu Vlahušiću, svim dosadašnjim vijećnicima i predsjedniku gradskog vijeća gospodinu Frankoviću na dosadašnjem radu. Uloga povjerenika je takva da je nužno pojasniti proces odlučivanja. Kao što znate, uloga povjerenice Vlade Republike Hrvatske je zakonom definirana, te će mi time biti u veliko olakšan posao. U onom dijelu gdje je zakon povjerenici omogućio da slobodnom procjenom donosi odluke, moje odluke bit će usmjerene zadovoljavanju potreba građana grada Dubrovnika. Ipak, najvažnija stvar su novci, to jest privremeno financiranje. U tom smjeru ću sa kolegicama i kolegama pročelnicima pristupiti izradi odluke o privremenom financiranju. Odluka o privremenom financiranju je temeljni akt grada Dubrovnika, tako da ćemo ga, ja se nadam, napraviti u najkraćem mogućem roku. A sada već bivši gradonačelnik Dubrovnik ostavlja u dobrom stanju. Zaželio smo puno uspjeha i sreće, vrlo fair i korektan odnos. Do jučer smo surađivali jako dobro. Gospodin Medović je ostavljen miran, siguran, financijski dobar grad. Podnio sam i 3 dokumenta o stanju računa. Znači, 31. prosinca je bilo na računu 21 milijon i 800 tisuća kuna. Danas je 11.800, u međuvremenu je grad platio, ja potpisao 31 milijon kuna računa, upravo zato da život grada teče sasvim normalno. Napravljen je i proračun, znači za prva 3 mjeseca ona će dogovoriti naravno kakav želi. Situacija je nešto bolja nego prilikom posljednjeg imenovanja povjerenika. Sve gradske tvrtke isto tako posluju pozitivno, život grada je siguran, miran, u svakom slučaju nešto što je znatno lakše nego neka druga vremena kada tako nije bilo. Ali evo, tu smo. A ovom prilikom uveden je i novi termin koji opisuje funkciju gospodina Vlahušića. Znači, moja pozicija nije nikada bila gradonačelnik i ona nije nikada bila imenovani političke stranke. Znači, ja sam 3 puta izabrani gradonačelnik imenom i prezimenom, zato što ljudi žele projekte koje Andrej Vlahušić nudi ili koje nudi u životu. Prema tome, mene ne imenuju političke stranke velike, pa da onda se to zove kraj karijere ili ne. Nastavljam i dalje raditi za Dubrovnik kao kreativni direktor Dubrovnika, to sam bio prije, to ću nastaviti raditi dalje. Srećom, Dubrovnik je naviknut na ovakve situacije. Svi lepe. Petom ponovo tu na isti vrat. Ajde, Bože vam pomoći. U drugom krugu.